Rođenje Muhameda alejhi selam, posljednjeg Božijeg poslanika, obilježava se u cijelom muslimanskom svijetu. Muftija Tuzlanski kaže kako Kur'an ne govori biografski o Muhamedu, nego je u fokusu istina koja mu se objavljuje. Najznačajniji trenutak nije njegovo rođenje, već početak objave Kur'ana. Sve što je Muhammed a.s. kazao i svojim dijelom pokazao, obrazac je vjere i izvor islamskog učenja, smatra muftija Fazlović. Kaže kako je on svojom iskrenom vjerom, mudrošću, samilošću pokazao pravi put i odgojio generaciju ljudi koja je svojim dijelom uzorna za sve generacije muslimana koji su poslije dolazile. Osnova misije Muhammed a.s. jeste da oplemeni ljudski duh, da izgradi tu ljudsku bit, da je podigne i odgoji u skladu s najvišim ljudskim vrlinama. On je i kazao vrlo sažeto o svojoj misiji da je poslan da usavrši narav ljudi, čud ljudi, moral ljudi, da vjera sa kojom je došao odgaja ljude, oplemeni ljude. To je ključno. To je ključno. Na području Tuzlanskog muftiluka Mevludu povodu rođenja Muhameda alejhi selam bit će obilježen brojnim tribinama, okruglim stolovima, promocijama i izložbama.